Da, to je znači Pixel izložba, slogan je sve što treba vidjeti. I to, tu su neki mladi autori, neki već malo poznatiji autori, ima mješovit je skup. Šta sam da sad vidio? Pa vidio sam ovu izložbu, to je u biti jedna stvar ovdje koja je za sad bila zanimljiva. Već sam par puta bio ovdje. Meni najzanimljivija je bila fotka, znači dvije djevojke iza policajaca, iza reda policajaca, oni zaštitara, Riot Squad-a. Koja ti je prva asocijacija na fotodane? Filip Trezor. Ja sam i ovdje isto došao čisto radi ono, radi znanja, radi druženja, radi ekipe. Nisam došao radi pobjede i meni je ovdje super, meni je ovo pobjeda, meni je ovo što sam ovdje, za mene je to nekakav dar.